Ok. Evo, htjeli bi se osvrnuti na današnje izmjene i dopune zakona o Vladi Republike Hrvatske. Smatramo da to je određeni iskorak jer se ukida imunitet ministrima, ali ne rješava se bit, ne rješava se problem ove države, a to je, nažalost, korupcija. Naime, po svim podacima Hrvatska je koruptivna država. Po zadnjim podacima Transparency Internationala Hrvatska je na 68. mjestu od 180 država. Imamo 47 bodova što se tiče indeksa percepcije korupcije od potencijalnih 100. Ispred nas je jedna Ruanda, jedna Kuba, jedan Butan. Nažalost, zaostajemo za prosjekom Europske unije čak 17 bodova. I ovako lošem indeksu percepcije korupcije je upravo doprinijela i Vlada Republike Hrvatske, jer je u zadnjih 6 godina više ministara napustilo vladu zbog sumnje na korupciju ili zbog same korupcije, nego u 6 godina vladavine Ive Sanadera, koji je bio sinonim te političke korupcije u Republici Hrvatskoj. I riba, kako se ono kaže, smrdi od glave, ne od repa. Stoga ovaj zakon nije loš, ali on ne mijenja bit. Znači, Hrvatska mora ići u radikalno kažnjavanje korupcije, jer ona je trenutno rak rana Hrvatske države. Može samo jedno pitanje, vidjeli ste po poslanju jučer pres konferenciju predsjednika Milanovića. Kako vi gledate na cijelu tu situaciju i kada zakon o ratifikaciji dođe u Sabor, što očekujete? Što se tiče Švedske, pa mi smo već dali do znanja da je ovdje, nažalost, predsjednik Milanović pobrkao kruške i jabuke. Ne možete uvjetovati ulazak neovisnim državama, Finskoj i Švedskoj, u NATO savez sa izbornim zakonom u Bosni i Hercegovini. Apsolutno da je hrvatski vanjski interes broj jedan i strateški interes rješavanje pitanja Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali ne na ovaj način. Znači, treba imati na umu da i Hrvatsku niko nije blokirao kada je ulazila u NATO savez. Mislim da bi bilo izuzetno nekorektno se tako postaviti. Osim toga, koliko je sam predsjednik relevantan u ovim političkim odnosima, možda najbolje se vidi ovih dana gdje je na mig Turske da možda neće, to jest da će stopirati ulazak Švedske i Finske u NATO savez, odmah došlo do sastanka na najvišoj razini između turskog ministra vanjskih poslova i američkog državnog tajnika, kako bi se vidjelo može li se, znači, ta turska promjena promijeniti, dok predsjednika Milanovića očigledno nitko nije doživio. I naravno, tu je problem što Hrvatska tu nema jednu zajedničku vanjsku politiku, tako da mi kao zastupnici ćemo podržati, što se tiče kluba Hrvatskih suverenista, ulazak Švedske i Finske u NATO savez, a problem Hrvata Bosne i Hercegovine mora riješiti države koje su potpisnice Daytonskog sporazuma, među njima je i Hrvatska. I stava smo da jedini način opstanka Hrvata u Bosni i Hercegovini je stvaranje zasebne federalne jedinice. Pa mogu se pitati još nešto izvan teme, kolegice Radnike. Stvorila se cijela danas bura u Nizozemskoj, njihov premijer koristio retro mobitel i brisao je sve poruke. Pa evo, kako vi gledate na koristite stare mobitele koji se ne mogu prisušiti da brisao poruke, pa evo, šta vi radije koristite, stare mobitele, nove, koristite WhatsApp, brišete poruke, uopće vodite računa tako? Ne brišem apsolutno nikakve poruke, koristim WhatsApp, Viber, nemam razloga brisati poruke jer u njima nema nikakvog sadržaja koji ne bi bio u skladu sa zakonom, tako da nemam taj problem. Uopće niti razmišljam, evo, imam isti broj mobitela zadnjih 15 godina, niti ga imam namjeru mijenjati.